Hvaljen Isus i Marija, dragi slušatelji Radio Marije. Dobrodošli u drugu po redu emisiju Sestara Milosrdnica. Sa vama su danas Lilja i sestra Alojzija. Kao što smo vas već i u prošloj emisiji napomenuli, ova godina je posebna za naše sestre Milosrdnice, jer je 14. studenog otvoren jubilej 150 godina dolaska i djelovanja sestara na području Bosne i Hercegovine. Najstarija redovnička zajednica koja djeluje na prostoru današnje Bosne i Hercegovine je Družba sestara Milosrdnica. Sestre Milosrdnice svoj rad započele su u starom turskom Sarajevu 1871. i od tada pa do danas nastavljaju vršiti svoje poslanje prolazeći kroz teška i burna vremena. Da bi mogle izvršiti svoje poslanje služenja Gospodinu u duhu karizme Svetog Vinka, sestre su morale biti spremne na samozataju, na odricanje samih sebe. Isto tako morale su biti spremne na žrtvu, na odreknuće i morale su imati plemenito srce. Djelujući u teškim vremenima, sestre su ispunjavale svoj dan u molitvi, tražile su posebne trenutke intimnosti s Gospodinom. Samo molitva, razmatranje i sabranost, dugo slušanje Boga u tišini, dopustilo je sestrama da i drugima govore o božanskoj tajni, da tu božansku tajnu svjedoče i prenose drugima. U današnjoj emisiji osvrnut ćemo se na školstvo sestara Milosrdnica od 1871. do 1949. A sa nama u studiju je Milosrdnica sestra Alojzija Ramljak. Sestro Alojzija, dobro nam došli. Hvala lijepa, još odbude našla. Možete li se za početak u nekoliko rečenica predstaviti našim slušateljima? Zovem se, kao već što ste rekli, sestra Marija Alojzija Ramljak, dolazim iz Župe Polog, Mala Gospa, kod Mostara. Svoj redovnički život počela sam sa svojom 16. godinom. Krenula sam u samostan, nakon završene osnovne škole u Pologu, zatim prvog razreda srednje škole na Širokom Brijegu i zatim se odlučujem za samostanski život. Odlazim u Livno i tu dovršavam i maturiram ekonomsku školu. Poslije toga odlazim u Zagreb u novicijat i nakon novicijata polažem svoje prve zavjete ovdje u Mostaru. Po želji poglavara za vrijeme moje formacije od 5 godina koja se naziva junioratom završila sam na bogosloviji u Sarajevu filozofsko-teološki studij. Nakon diplomiranja i položenih doživotnih zavjeta odlazim u Župu Stolac gdje pastoralno djelujem u Župi 10 godina i 2018. godine prelazim u Mostar i nastavljam svoj pastoralni rad sa mladima u 3. osnovnoj školi. Zašto sam sestra? Evo čisto da odgovorim i na ovo pitanje. To je jedno veliko pitanje, jedan veliki izazov, ali želja jednostavno biti s Bogom, biti u molitvi s njim i biti u molitvi za druge. Biti i služiti. Evo to je nekako misao vodilja kroz moj život. Biti jednostavan, skroman i u svoj život unijeti druge u molitvi. Hvala vam, sestro. Znamo da prvi dolazak sestara Milosrdnica na ovu našu Bosnu i Hercegovinu bio je Sarajevo. Možete li nam približiti taj dolazak i poziv i poslanje u tada od Turaka okupiranom Sarajevu? Ljetopis Zavoda Svetog Vinka u Sarajevu bilježi da su od godine 1866. dakle prije dolaska zagrebačkih Milosrdnica, u Sarajevu djelovale protestantske đakonise. Vodile su školu koja je bila namijenjena za djecu i taj odgoj bio je prožet protestantskim duhom. Zbog tog razloga katolički su roditelji povukli svoju djecu iz škole. Dolaskom sestara Milosrdnica one napuštaju Sarajevo. Biskup, apostolski vikar bosanski fra Pascal Vujičić 1866. 1881.
U dogovoru sa Franjevcima odlučio je pozvati u Sarajevo zagrebačke sestre milosrdnice, o kojima je dobar glas doprao i preko Save u bosanske krajeve. U kolovozu 1871. biskup Vujičić dolazi u Zagreb tražiti od poglavara sestre. Na njegovu veliku radost dano mu je obećanje da će već u studenom iste godine sestre doći u Sarajevo i da će otvoriti katoličku školu. Poglavari su u ovom pozivu biskupa Vujičića prepoznali Božji poziv te prepoznale priliku za navještaj Božje riječi. Ženski svijet pod turskom opsadom bio je potpuno zakinut u obrazovanju. Smatralo se da je potrebno poći u taj okupirani kraj s ciljem radosnog širenja Božje riječi kroz obrazovanje i odgoj, a prvenstveno obrazovanje u vjeri, a zatim i na opće obrazovanje. Da to nije bilo samo puka želja, nego stvarnost vidimo iz Ljubuške kronike, gdje sestra Silvija zapisala jedan vapaj djeda suznih očiju. Sestrice, upiši mi ga da nauči molenje. Molenje to je ono što traži ovaj potlačeni, pošteni narod. Ali, nije li to i bit poslanja sestre milosrdnice? Prve sestre stigle su u Sarajevo 14. studenoga 1871. A bile su to sestre. Sestra Filomena, sestra Raimunda, sestra Rufina, sestra Emilija. U Sarajevu ih je dočekao fra Grga Martić, koji je tada bio župnik u Sarajevu. Smjestio je sestre u jednu kućicu pokraj stare župske crkve na Miljacki. Sestre dolaze u Sarajevo, otvaraju školu u skromnim uvjetima i oko sebe okupljaju žensku mladež. Godine 1874. fra Grga Martić kupuje zemljište za biskupijski stan, te za školu i samostan sestara. Novoizgrađena škola bila je jednokatnica za 6 soba. Sestre su se zadržale u ovoj kući od 1882. godine. Vrh bosanski nadbiskup i metropolit dr. Josip Stadler uočio je potrebu širenja škole i kupuje zemljište na samoj žili kucavici Sarajeva, na uglu Čemaluše i Kezmanove ulice. Pritom je nadbiskup metropolit izrazio želju da u budućem zavodu, koji će tu niknuti, sestre redovito drže po troje djece besplatno. Blagoslovljena je nova kuća i nova crkva Svetog Vinka 19. studenog 1883. godine. Po useljenju u novu kuću, sestre otvaraju i 5. razred više djevojačke škole, a pohađalo ga je 7 učenica. Iste godine otvoreno je i dječje zabavište. Zavod Svetog Vinka imao je osnovnu školu, višu djevojačku školu, dječje zabavište te internat u kojemu su bile učenice iz provincije njih 30 do 40. Zbog teških materijalnih prilika, sestre su bile prisiljene uvesti školarinu koja je iznosila 3 krune za školu i za zabavište 2 krune. I u ovakvim neprilikama sestre su ostale vjerne karizmi utemeljitelja Svetog Vinka i vjerne dobročinitelju nadbiskupu doktoru Josipu Stadleru. Bez obzira na uvedenu školarinu, imale su osjećaj za potrebe siromašnih učenika. Nakon Sarajevskog atentata 28. lipnja 1914. i objave rata 28. srpnja 1914. u škole ulazi vojska, tako da je redovna nastava bila obustavljena do nekih boljih vremena. Školske godine 1919-20. osnovna škola imala je 600 đaka. Viša djevojačka škola 176 i zabavište 60 djece. Dakle, sve ukupno 836 polaznika u školi sestara Svetog Vinka. To je bio najveći broj djece što ga je zavod ikada imao. Zavod se u poratnim godinama borio sa oskudicom na svim područjima. Bez obzira na probleme na koje su sestre nailazile, nisu posustale.
nego su još hrabrije krenule u nove izazove, koje su uz pomoć Božje providnosti i uz pomoć dobrotvora uspješno prebrodile. Početkom 1926. godine, 30. siječnja, zavod je posjetio ministar dr. Stjepan Radić, koji se nakon posjeta zavodu pohvalno izrazio zavodu i njegovu radu. Idućeg mjeseca, 25. veljače 1926. ministar Radić uputio je Vrhovnoj upravi družbe važan dopis, po kojemu su sve družbene škole u Bosni i Hercegovini dobile pravo javnosti. Godine 1939. 1940. u Zavodu Svetog Vinka otvara se nova škola, stručna zanatska škola. Ova škola počela je sa radom i upisala je u prvi razred 31 učenicu. Uza sve nevolje što ih je rat u svojoj strahoti donio, tako jako težao rad u školi, Zavod Svetog Vinka uspijeva otvoriti novu školu. Otvara žensku realnu gimnaziju. Gimnazija se iz godine u godinu razvijala. Broj učenica bio je u stalnom porastu. Na posljednjem upisu, koji je izvršen 1944. nastava je počela u kolovozu, te u četiri niža razreda bilo je upisano 215 učenika. Nije bilo lako raditi sa ovolikim brojem djece kada su se sa svih strana stizali glasovi o bombardiranju. Dana 6. travnja 1945. u Sarajevo ulaze partizani. Nova vlast već 14. svibnja 1945. izdaje uredbu kojom se ukidaju sve privatne škole na području Bosne i Hercegovine. 26. veljače 1946. po naredbi Ministarstva prosvjete, sestre iz Zavoda Svetog Vinka morale su predati cjelokupni arhiv osnovne škole od školske godine 1880-81. do 1944-45. Tako završava jedan dio povijesti Zavoda Svetog Vinka. Pored Sarajeva od 1872. do 1945. sestre djeluju i u Docu kod Travnika. Možete li nam reći nešto o školstvu kao i pastoralnom djelovanju milosrdnica u tom mjestu? Glas o lijepom radu sestara milosrdnica u Sarajevu potakao je apostolskog vikara biskupa fra Paskala Vujčića da od poglavara družbe sestara milosrdnica u Zagrebu zatraži sestre za dolazak od Travnika. Koncem mjeseca kolovoza 1872. četiri sestre su krenule na put prema Docu. Po želji biskupa Vujčića u školskoj zgradi u kojoj su stanovale sestre, otvoren je i mali konvikt za djevojčice. Na takav način one su bile zaštićene od mogućnosti da dođu u službu bogatih muslimana da im služe. U konviktu dobile su katolički odgoj i sa drugim djevojčicama išle su u školu. Konvikt se izdržavao novčanim donacijama katoličkih udruga iz Minhena, Liona i Beča, a pomagao je i biskup Vujčić, dok je župnik fra Jako Baltić pomogao u živežnim namirnicama. U konviktu je oskrbljeno oko 120 siromašnih djevojčica. Sestre neumorno rade na podizanju vjere i inteligencije siromašnog naroda. Sa sestrama se diže brojne generacije neumornih intelektualaca i poštenih radnika. Od školske godine 1913-14. pa do 1942-43. kroz sestarsku školu je prošlo 1007 djevojaka. Lijepa brojka. Taj trud je plaćen borbom za opstanak koji nije ostvaren nego progon i oduzimanje škole 1945. godine za Narodnu osnovnu školu. Godine 1949. sestre moraju napustiti dolaz u svjetlu križa, čekaju dan uskrsnuća. Sestro Alojzija, bilo je to teško vrijeme. Ipak, sestre su se uvijek hrabro odazvale na pozive
i nastojale djelovati ondje gdje ih providnost šalje. Kako je taj rad i djelo izgledao u Derventi? Na bolbu apostolskog vikara, biskupa Fra Paskala Vujčića, poglavari družbe odlučili su otvoriti novu filijalu i u Derventi. Dogovoreno je da će poslati tri sestre i da će tu otvoriti osnovnu školu. Prvu školu te vrste u cijelome derventskom kraju. U pratnji superiora Fidelisa Hepergera, sestre su stigle u Derventu 30. kolovoza 1872. Župnik Fra Mato Oršolić uz pomoć vjernika kupio jednu staru kućicu sestrama u blizini crkve te koma zemlje uz nju. Sestre su počele raditi u vrlo skučenom prostoru sa 30 djece. Zbog skučenosti prostora, superior Heperger kupio je veću kuću u kojoj su sestre ostale punih 17 godina, skrbeći se za djecu i njihovu izobrazbu. Zbog novonastalih potreba 1902. godine gradi se nova kuća kako bi se zadovoljile novonastale potrebe. Budući da su ove prethodne dvije kuće bile kupljene u dosta lošem stanju, što više u derutnom stanju, obnova je tražila veliki novac, a opet bi ostali na skučenom prostoru za učenike koji se sve više i više prijavljuju. U prizemlju te nove kuće smještena je 1926. godine niža ženska zanatska škola. Na prvom katu postavljena su dva glasovira. Satove klavira pohađale su vrijedne učenice državne gimnazije i učiteljske škole. Zanatska je škola imala dobro uređen i uvježban tamburaški zbor koji je 8 godina od 1930. do 1938. godine vodila tada mlada i poletna sestra Smiljana Bartolović. Tako lijepi, milosrdni i školski rad završio je 14. svibnja 1945. Sestre su ostale dalje u kući u svom stanu i bavile se gospodarstvom, ručnim radom i uređivanjem crkve, pjevanjem i sviranjem u crkvi do 28. lipnja 1949. kada su dobile nalog od vlasti da se u roku od 3 dana moraju iseliti i otići iz Dervente. Lijepa školska zgrada u Derventi nacionalizirana je kao i sve ostale škole sestara milosrdnica. A nakon škola u Sarajevu, Docko, Travnika i Derventi, kako je izgledao pastoralni hod sestara u Banja Luci? Uspješan rad sestara u Sarajevu smatra se redovito temeljem osnutka milosrdničkih škola i u Derventi, u Banja Luci i u Docko, Travnika. Glavni pokretač osnivanja tih prvih škola bio je Fra Paskal Vujčić, biskup sarajevski, kojemu je cilj svih tih pothvata bio kršćanska prosvjeta njegovih vjernika. Tri sestre dolaze u Banja Luku 20. listopada 1872. Trapist otac Franjo Faner osigurao je sestrama stan u Austro-Ugarskom konzulatu i školske prostorije u kući putnika u Jukićevoj ulici. U svojoj očinskoj skrbi za sestre i njihove učenike, otac Frano kupuje prizemnu kuću sa velikim vrtom u blizinu katoličke župne crkve 1873. godine. Sestre počimaju raditi sa jednim razredom djevojčica. Već sljedeće godine u školi 80 učenika, pola dječaka, pola djevojčica. Zbog velikog broja djece u školi sestra Borgija i osjećala potrebu temeljitijeg rješenja školskog prostora, te je zato odlučila izgraditi novu školsku zgradu u blizini samostana. U tu je svrhu najprije trebala kupiti zemljište, a uspjela ga je kupiti već 1907. godine. Školska zgrada dovršena je 1911. godine, te blagoslovljena 1. studenoga 1911. godine. U prizemlju ove nove školske zgrade smještene su dječaci, na prvom katu djevojčice, te na drugom katu bile su prostorije za ručni rad i glazbu. Nakon Prvog svjetskog rata broj djece se povećavao.
ima ih oko 240. Život sestara u Banja Luci u razdoblju između dva rata teče sasvim mirno. Aktom iz Ministarstva prosvjete iz Beograda od 23. veljače 1926. Banja Lučka škola dobiva pravo javnosti, a dopisom istog ministarstva od 26. siječnja 1931. odobrava joj se daljnji rad kao i dječjem zabavištu kojem se daje pravo javnosti. Iz tabelarnog prikaza što ga je Vrhovna uprava družbe 1941. godine poslala Ministarstvu nastave odjela za pučke škole u Zagrebu, vidi se da školu u Banja Luci pohađa 409 djece, od kojih je 63 u zabavištu. Po završetku rata 1945. godine ukida se sestarska škola u Banja Luci. Školu preuzima Gradski narodni odbor. Na red dolazi Mostar, gdje sestre dolaze 1872. godine na poticaj fra Augustina Zubca i tadašnjeg mostarskog biskupa Anđela Kraljevića. Jesu li se sestre obeshrabrile kada su 1. rujna 1872. ušle u staru i trošnu kuću i je li to utjecalo na njihov rad u školstvu? Kuća u kojoj su sestre ušle 1. rujna 1872. bila je trošna i stara. Sestre se nisu osvrtale na ono što im je manjkalo i svom su dušom prionule uza svoj rad u školi. Te prve godine upisalo se 40 djevojčica u prvi razred, a u drugi 29 učenica.
dakle u oba razreda 69 učenica. Djeca su bila dobra, darovita i marljiva. Božji blagoslov pratio je rad. Pa je i u siromaštvu bilo sreće i obilja, piše sestra Klotilda. Broj se djece stalno povećavao i javlja se potreba otvaranja nove škole. Godine 1895. zgrada je dovršena. Novu školu sa konviktom blagoslovio je tadašnji biskup fra Paško Buconjić. U zavodu se njeguje i poučavanje stranih jezika. Tako se uz redovnu osnovnu školu razvila u Mostaru i ova važna grana prosvjetne djelatnosti. Vidjevši potrebe grada, zavod Sestara Milosrdnica u Mostaru zatražio je 1936. godine od mjerodavnih vlasti dozvolu za otvaranje zanatske škole. Ban Primorske Banovine gospodin Jablanović dao im je traženu dozvolu pod uvjetom da se nastava odvija u prostorijama zavoda i da zavod snosi sve materijalne troškove. Prve školske godine u žensku zanatsku školu upisalo se 37 učenica. I kada je uskoro buknuo rat, ta je škola uz osnovnu školu i dalje radila, dok su druge škole u gradu bile zatvorene. Premda su 19. listopada 1943. ranjenici zauzeli čitavo prizemlje školske zgrade, u oba dvije škole radilo se samo skraćeno. Tako se radilo dok školsku zgradu u potpunosti nije zauzela vojska. Škola je tada zatvorena. Neposredno iza nove godine, 1945. izvršen je upis u novu školsku godinu i upisano je 426 učenika. Bez obzira na zimu i na kišu, djeca su uredno pohađala nastavu, ali tek nešto više od mjesec dana, 8. veljače, krenulo je bombardiranje grada. Djeca više nisu mogla dolaziti u školu. A kad su konačno ratni dani minuli i škola opet započela s radom, došla je uredba od 14. svibnja 1945. godine, kojom se ukidaju sve privatne škole u Bosni i Hercegovini. Ovom uredbom završava povijest zavoda Sestara Milosrdnica u gradu na Neretvi. Naravno, ne možemo izostaviti Livno, u koje sestre dolaze 1874. godine. Slušajući vas, nije teško zaključiti kako su sestre, pored pastoralnog djelovanja i odgojno-obrazovnog rada u školama, svojim učenicima i učenicama pokušali prenijeti ono, pa nazovimo ga tako, konkretno znanje, odnosno zanatske poslove koji će im svakako koristiti u životu. Kako je taj rad sestara izgledao u Livnu? Sestre u Livnu stižu u rujnu 1874. godine na poziv apostolskog vikara biskupa fra Paskala Vujčića. Župnik i gvardijan fra Anđeo Ćurić kupio je zemljište i sagradio djevojačku školu u kojoj će se raditi. Kad su tri sestre stigle u Livno, župnik fra Anđeo Ćurić dočekao ih je na Gorici i smjestio u obližnju drvenu kućicu, jer kuća koja je za njih kupljena još je bila u gradnji. Sestra Redegunda je iz Zagreba donijela u Livno prvi šivači stroj. Bio je to prvi takav stroj u Livnu. Taj šivači stroj postavljen je u radionicu gdje su sestre podučavale odrasle djevojke u ručnom radu. Pa je tako šivanje na stroju ušlo u Livno upravo po sestrama. Svakome su činile ono što su mogle. Kad je riječ o statističkim podacima vezanim uz radove škole, možemo reći da su za prve godine rada oni doista oskudni. Znamo na primjer samo to da su se školske godine 1874. 75. u prvi razred upisale 63 učenice, te da se sljedeće godine otvorio i drugi razred u koji su bile upisane 33 učenice. Nakon što su dječaci iz Franjevačke škole na Gorici prešli sestrama u školu, broj djece je postao znatno veći, zbog čega je došlo do izgradnje nove školske zgrade. Veliki napredak za sestarski rad u Livno bilo je otvaranje više djevojačke škole u školskoj godini 1911-12. Nažalost, ta škola radi samo do 1918.
Premda su Livnjaci tražili da ta škola nastavi dalje s radom, družba im nije mogla udovoljiti jer nisu imali dovoljno učiteljica. U školskoj godini 1927-28. u Livnu je otvoreno zabavište za predškolsku djecu. Bogati duhovni i intelektualni život u Livnu okrutno prekida Drugi svjetski rat. Za Livnu je posebno bila teška 1944. godina, jer je te godine posebno bilo izloženo bombardiranju. Kad se takvo stanje smirilo, sestre su opet započele sa školom, ali ne zadugo. Zimi te iste 1944. godine partizani su se uselili u sestarsku kuću i njihovi su učitelji preuzeli nastavu. Sestre su im morale predati i djecu i školski arhiv. Znači, Livanjska sestarska škola prestala je sa radom i prije dobro nam poznate uredbe od 14. svibnja 1945. godine. Sestre koje su radile u Livnu morale su ga sada napustiti. Ma, koliko se god išlo za tim da se sestre prognaju iz Livna, u potpunosti u tome nisu uspjeli. Sestra Nada Cvitan, rođena Livanjka, borila se sa svim silama za ostanak sestara. Tri sestre ostale su u malom stanu, u jednom dijelu samostana, koji ostaje i danas svjedokom borbi, ali i vjere i pouzdanja u dragog Boga. Iako je svaki od ovih gradova imao svoju priču, svoj osobit način hoda i izgradnje sa sestrama, nekako se ipak čini kako Travnik zauzima posebno mjesto kroz povijest školstva u družbi sestara milosrdnica. Sestro Alojzija, možete li sa našim slušateljima podijeliti što je to što je Travnik učinilo drukčijim od ostalih mjesta? Prve stranice povijesti družbene kuće u Travniku ispisana je drugačije od povijesti ostalih njezinih kuća u Bosni. U Travnik sestre nitko nije zvao, nitko od njih nije tražio da dođu i tu osnuju svoju školu, mada u Travniku nije bilo nikakve škole dok nisu došle sestre. Katolici su u Travniku bili manjina. Sve do 1876. godine Travnik nije imao ni svoje župe, nego je pripadao župi u Docu. Sestrama put je pripravila sestra Salezija, predstojnica kuće u Docu. Poznavajući prilike, osjetila je koliko bi bilo potrebno i važno otvoriti u Travniku školu. Tu svoju želju iznijela je poglavarima družbe, a oni su je rado prihvatili i ovlastili sestru Saleziju da pripremi teren za otvaranje škole i kuće. Filijala u Travniku službeno je otvorena 21. siječnja 1881. godine. Škola je započela sa radom tek 2. svibnja 1881. U svojoj su prvotnoj kući ostale samo kratko vrijeme. Već 1882. godine u sporazumu sa vrhovnom upravom družbe ustupili su kuću ocima Isusovcima koji su upravo te godine došli u Travnik da otvore gimnaziju. U sestarskoj su kući oci Isusovci ostali sve dok se nije završila gradnja njihove kuće. U klonici nalazimo da su se sestre preselile u jednokratnicu u malom konaku uz rijeku Lašu. Kuća u malom konaku blagoslovljena je 8. prosinca 1882. godine. U kući je blagoslovljena i veoma lijepa kapelica posvećena Majci Divnoj. Kapelica Majke Divne postala je središte pobožnosti travničkih sestara i školske djece. I ostalih arhivskih podataka možemo zaključiti da su tu školu pohađali dječaci i djevojčice, te da su bila dva odjeljenja, prvi i drugi razred jedno, a treći i četvrti razred drugo odjeljenje. U godini 1883. otvorile su sestre u Travniku i višu djevojačku školu. U školi je bilo oko 30 učenica i to različitih vjeroispovijesti. Uz školu je bio i konvit s oko 15 gojenica. Za vrijeme Prvog svjetskog rata svojim dopisom o 6. lipnja 1916. godine zemaljska vlada za Bosnu i Hercegovinu
daje višoj djevojačkoj školi u Travniku pravo javnosti. Za vrijeme nove države, SHS, sve više djevojačke škole u družbi dobile su 1924. godine ime Građanska škola. Tako i sestarska škola u Travniku. Građanska škola obuhvaćala je prvi, drugi, treći i četvrti razred, a viša djevojačka škola obuhvaćala je razrede 5., 6., 7. i 8. Od 27. rujna 1941. godine otvorena je ženska realna gimnazija. U svim sestarskim školama u Travniku školske godine 1941.-1942. bilo je ukupno 363 učenika. Ovaj lijepi i Bogom dani apostolat u obliku odgoja i obrazovanja ukinut je dolaskom komunističke vlasti. Dana 14. svibnja 1945. zavod u Travniku je ukinut. Nakon Travnika sestre dolaze i u Žepče, Duvno, Brčko, Bugojno. Postoji li nešto osobito vezano za školstvo u ovim gradovima što biste htjeli podijeliti s nama? U Žepče 22. siječnja 1883. dolaze tri sestre u pratnji superiora Hepergera. Po dolasku sestre otvaraju školu 2. veljače 1883. godine sa 32 učenice i to samo u prvom i drugom razredu. Do godine 1910. školu su pohađale učenice raznih vjeroispovijesti. Među statističkim podacima o školske godine 1913-14. u školi je upisano 50 đaka. Broj đaka raste, te u školskoj godini 1928-29. nastavu pohađa 81 učenik. Godine 1940. osnovana je u Žepču ženska zanatska škola, čime je proširena sestarska djelatnost. U školi je uglavnom bilo oko 30 učenica, među kojima vlada sklad i zajedništvo. U takvom se skladu i ozračju radilo do 1945. godine, kada se raskida lijepo kolo djevojaka, jer je privatna ženska zanatska škola sestara Milosrdnica dokinuta, a tako i osnovna sestarska škola u Žepču. Krenimo do Duvna. Sestre Milosrdnice u Duvnu su došle na molbu mostarskog biskupa Paškala Buconića i uz veliko nastojanje tadašnjeg duvanjskog župnika fra Avgustina Zubca. Tri sestre krenule su u pratnji superiora Fidelisa Hepergera 20. kolovoza 1884. godine prema Županjcu, kako se tada naziva današnji Tomislavgrad. Sese su prvih 8 dana bile u župskom stanu dok su pripremale svoj stan. Nakon završenih pripravnih radova, sestre su krenule sa radom u školi u kojoj se upisalo 20 učenica od 6 i 7 godina. Osim redovitih školskih predmeta, sestre su ih poučavale u ručnim radovima, tekućanstvu i gospodarstvu. Godine 1901. sagradili su lijepu dvokatnicu koja je služila za stan sestrama i za školu. Iz kronike sestara iz Županjca čitamo da su do 1913. godine sestarsku školu u Županjcu pohađale samo djevojčice, a poslije te iste godine i dječaci. Broj djece je stalno rastao, pa tako možemo vidjeti da je u školskoj godini 1928-29. upisano 117 djece, od toga 75 dječaka i 42 djevojčice. Lijepi požrtvovni rad sestara bio je blagoslovljen. Godine 1944. u školu se upisalo 190 djece. Zbog ratnih nedaća i oštećenja sestarske kuće i škole, škola se odvijala u Hrvatskom domu do Božića. Obuku su morale prekinuti jer je bila velika studen, a nisu imali ogrijevani peć. Za sestre i narod duvanjskog kraja život se uveliko promijenio dolaskom nove komunističke vlasti. Uredbom iz 1945. godine ukidaju se sve privatne vjerske škole. Tim je dopisom zaključena posljednja stranica povijesti škole Zagrebačkih Milosrdnica u Duvnu, koja je pisana 61 godinu.
Sestre u Bočko došle su 5. rujna 1886. na poticaj sarajevskog nadbiskupa doktora Josipa Štadlera. Sestre dolaze u jednu malu trošnu kuću i tu počimaju raditi sa 40 učenica. Sestre svoju djelatnost polagano šire. Tako već 1889. sagrađena je nova kuća i škola koja im je pružila primjerene uvjete za život i za rad s djecom. Godine 1896. otvaraju uz osnovnu školu konvikt za djevojčice iz susjednih mjesta. Početkom Prvog svjetskog rata stanje se mijenja. Umjesto djece u školu su ušli ranjenici. Takvo stanje nije dugo trajalo. Od sredine kolovoza do studenog 1914. godine u studenom vojska je napustila sestarsku školu. Nakon temeljitog čišćenja uvedena je ponovno redovna nastava koja nije više bila prekidana. Požrtvovni rad sestara milosrdnica nije ostao nezapažen. U školskoj godini 1923-24. u školu je bilo upisano 122 učenika. Brojčano stanje učenika građanske škole u Brčkom najveće je 1930. godine, kada je tu školu pohađalo 68 učenica. Zlatno doba sestarske škole, kao i svih sestarskih škola, jest između Prvog i Drugog svjetskog rata. Dolaskom nove komunističke vlasti sve se mijenja. Ne samo da se mijenja, nego se oduzima. Taj nesretni trenutak dogodio se sestrama u Brčkom 1945. Uredbom od 14. svibnja 1945. ukidaju se sve vjerske škole na području Bosne i Hercegovine. U Bukovinu sese su započele djelovanje u povoljnijim uvjetima, što nije bilo slučaj u drugim mjestima Bosne i Hercegovine. Sese su stigle u Bugojno 21. siječnja 1894. u kuću koja je na prvom katu imala dvije prozračne učionice za đake, a ostale prostorije su za potrebe sestara. Kad su se sestre smjestile, krenule su sa upisom djevojčica. Prvu školsku godinu 1984. upisano je 48 učenica. Do 1917. sestarsku školu pohađaju samo djevojčice, a poslije ove godine i dječaci. Najveći broj zabilježen je iz školske godine 1921-22. kada je bilo upisano 150 đaka. Početkom školske godine 1927-28. u Bugojnu je upisano, odnosno otvoreno zabavište sa 30 djece. Rad u Bugojnu odvijao se skladno, mirno i uspješno, kako u školi, tako i u zabavištu, na osobito zadovoljstvo roditelja. Oni se ponose, raduju, kada gledaju svoju djecu u crkvi, kod svečanosti svete pričesti i na njihovim brojnim nastupima. A onda je sav taj sklad prekinuo rat. Za vrijeme Drugog svjetskog rata u školskoj zgradi bile su nastanjene razne vojničke trupe, tako da se o nastavi nije moglo ni razmišljati. Sestre su uspjele zadržati taj prostor do 1949. a poslije toga morale su napustiti Bugojna. 1898. godine sestre milosrdnice dolaze u Ljubuški. Prema podacima, znači ovo je posljednja od 12 školskih filijala. Da li nam, sestro, možete reći je li ovo bila škola samo za djevojčice ili je bila i za dječake? Nakon Mostara, Ljubuški je bio druga družbena postaja u Hercegovini, a ujedno i posljednja od 12 školskih filijala što ih je družba otvorila na području Bosne i Hercegovine. Dok je svih 11 škola utemeljio superior družbe Fidelis Heperger, ovu Ljubuškom otvorio je superior dr. Andrija Jagatić. Tri sestre stigle su u Ljubuški 27. kolovoza 1898. U samom početku sestre su primale u školu samo djevojčice, dok narod nije zatražio i zamolio da sestre prime u školu i njihove sinove. Prvi dom sestara bio je veoma skroman. U prizemlju niska učionica sa svojim malim prozorima prema lena za veliki broj djece.
Zbog toga su za lijepa vremena nastava održavana na otvorenom prostoru. Svake godine prilikom upisa bilo plača, jer se moralo veliki broj djece odbiti. Nastala je potreba da se kuća proširi ili da se gradi nova. Kada je sestra Silvija 1923. dobila dozvolu za gradnju, nije imala ni novčića. Sredstva su se polagano skupljala i otpočela je gradnja zgrade. Sestre su se uselile u kuću 21. srpnja 1929. Školu u Ljubuškom pohađala su djeca ne samo iz Ljubuškog i Humca, nego iz ostalih sela koji su bili udaljeni od škole i do 12 km. Vinkove milosrdnice zavoljele su svom dušom narod Ljubuškog kraja i nastojala su mu dati svoju dušu. U znaku križa donosile su mu kršćansku kulturu, prosvjetu i upravo u tu svrhu otvaraju svoje škole i nisu se zadovoljile minimalnim. To se vidi iz toga što u svojoj zgradi, uz prostorije osnovne škole, planiraju i prostorije za domaćinsku žensku stručnu školu. Do otvaranja domaćinske škole nažalost nije došlo, ali je zato početkom rujna 1933. godine otvorena ženska zanatska škola sestara milosrdnica u Ljubuškom, prva i tada jedina škola za žensku mladež u Ljubuškom kraju. Rad na zanatskoj školi započeo je 5. rujna 1933. godine. U prvi razred upisano je 25 učenica. Dok se kod učenika razvija smisao za dobru knjigu, s druge se strane duhovnom životu posvećuje posebna pažnja. Oni su imali redovitu vjersku pouku. Vjerske su dužnosti vježbe učenici veoma rado vršili, jer su u obiteljima imali dobre temelje za vjerski život. U Boga se vjeruje i od Boga se svemu nada. Pa i u onim najtežim danima poslije Drugog svjetskog rata, kad je uništeno sve što je vjersko, nisu malaksali i nisu izgubili nadu u bolje sutra. Rad škole u Ljubuškom okončan je uredbom od 14. svibnja 1945. Ukidaju se sve vjerske škole na području Bosne i Hercegovine, pa tako i u Ljubuškom. Na samom kraju možemo reći kako su sestre uvijek spremno prihvaćale svoj poziv i u duhu vinkovske karizme išle u susret onim najpotrebnijima, onim ostavljenima i zaboravljenima. Gledajući tešku situaciju koja je kroz povijest neprestano pratila ovaj naš narod i zemlju, možemo sretni i sa nadom reći kako Bog nikad ne ostavlja svoj narod. Njegov duh uvijek nadahnjuje ljude i šalje ih u susret drugima. Šalje ih tamo gdje nitko drugi ne može i nema snage doći. Slušajući put sestara kroz školstvo u gradovima Bosne i Hercegovine, možemo vidjeti kako predanje njemu uvijek urodi plodom i uvijek donese blagoslov za cijelu zajednicu. Sestro Alojzija, hvala vam na izdvojenom vremenu i spremnosti. Postoji li nešto što biste za kraj htjeli poručiti slušateljima Radio Marije? Pored svih poteškoća, poniženja i progona, život i djelo sestara milosrdnica zadržao se do dana današnjega. Sa svetim Pavlom možemo reći, obilujemo radošću uza svu nevolju našu. Svim slušateljima Radio Marije želim obilje Božijeg blagoslova po zagovoru svetog Vinka Paulskog. Hvala vam na slušanju. Hvala vam, draga sestra, što ste došli i dragi slušatelji. Bilo je to sve za današnju emisiju. Ostanite i dalje na valovima Radio Marije i svako mir i dobro vam želimo.